Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest u kojoj pogledajte. Tečajevi ikonopisanja u Franjevačkom klerikatu u Splitu. Proslavljen svjetski dan bolesnika na splitskim firulama. Stepinčevo sa kardinalovim moćima na splitskom trsteniku i u Svetoga Frane na obali. Program cjeloživotnog učenja kršćanska geštalt pedagogija. Hrvatska udruga ikonopisaca Josip Ružić već 10 godina provodi tečaj ikonopisanja u Splitu. Hrvatska udruga ikonopisaca Josip Ružić redovito održava tečajeve ikonopisanja u Franjevačkom klerikatu u Splitu, a u tijeku je 15. po redu. U posljednjih 10 godina u Splitskoj školi ikonopisanja stasale su nove generacije ikonopisaca i mnoštvo novih ikona. Udruga organizira tečajeve pripreme dasaka, ikonopisanja i osnova slikanja. Osim vrlo stroge umjetničke tehnike i takozvanog kanona, ikonopisanje ima snažnu i prepoznatljivu duhovnu dimenziju. Pisati ikone, kažu, znači moliti bojom. Evo trenutno je u tijeku jedan tečaj koji nam naši članovi udruge polaze, nekih 20 polaznika. Evo pokušavamo se pridržavati svih mjera i svi oni koji su voljni i žele ikonopisati, okušati se u ovom načinu i slikanja i ovom načinu molitve su dobrodošli. Od prvoga tečaja u Splitu koji je održao gospodin Josip Ružić 2012. godine pa do danas, s ovom slikarskom i duhovnom tehnikom koju su u Katoličkoj crkvi osobito njegovali benediktinci i benediktinke, susrelo se nekoliko stotina laika, redovnika, redovnice i svećenika iz cijele Hrvatske. Želja im je nastaviti s tradicijom Splitske benediktinske škole ikonopisanja koja je trajala do početka 19. stoljeća. Za prijavu nije potrebno nikakvo slikarsko predznanje niti osobiti talent. Među polaznicima ima djece, mladih umirovljenika, akademskih slikara, ali i svih drugih zanimanja. Polaznici ovoga tečaja govore kako je to jedno posebno iskustvo i rado mu se vraćaju. Monika je inženjerka građevinarstva i ove godine ikonopiše Padre Pija. Prva ikona koju sam radila je bila Bogorodica s djetetom, bilo dosta izazovno. Oduvijek me privlačilo to nešto kod tih ikona, ali nekako nikad nisam imala vremena da to radim. Ne možete vjerovati da toliko možete duhovnost osjetiti kroz slikanje jedne slike. Talent nikakav nije potreban, tako da mislim, vidi se po našim potezima većine nas. Cilj ikonopisanja je dopustiti Bogu da nas promijeni i zato je važna čovjekova otvorenost da preko onoga što radi vlastitim rukama osjeti Boga. Ikonopisanje je tehnika koju je iznjedrilo kršćanstvo u svojim prvim stoljećima postojanja i premda je danas daleko prisutnija u tradiciji istočne crkve, nije nepoznata i u crkvi zapadnog obreda. Utoliko više što su brojne ikone koje se štuju u Hrvatskoj izrađene po ikonografskom principu istočne crkve. Mi zapravo oživljujemo tu tradiciju i na takav način obogaćujemo našu hrvatsku kršćansku vjerničku kulturu. Don Ante govori kako ikonopisanje nije samo tehnika, već i duhovna disciplina koja započinje sa sakramentom ispovjedi. Ikonopisac cijelo vrijeme svoga rada, odnosno koliko to može, ponavlja molitvu svetoga prosjaka Bartimeja, poznatu kao molitvu srca. Gospodine Isuse Kriste, Sine Boži, pomiluj mene grešnika. Ono što je u ikonama važno je da to nije realni prikaz lika kojeg se slika, nego da je to teološka interpretacija toga lika. A ona se ostvaruje bojama, odnosima boja, izborom boja, namjernim slikanjem velikih očiju, malih ruku i pokretima svetaca. Tako da je ikona istovremeno jedan medij kojim se Bog obraća vjerniku, jer bit ikone je da pred njom molimo. Ikonopisanje je poput duboke kontemplacije Svetoga pisma kroz boju i poteze kista.
Iako je ikona rezultat takve duboke molitve, ona promatrača potiče na molitvu i postaje više od obične slike. Na kraju tečaja blagoslove se svečano sve nove ikone i polaznici ih nose svojim kućama. Svjetski dan bolesnika je i ove godine posebno obilježen u kliničkom bolničkom centru na Firulama u Splitu. Prije 30 godina Papa Ivan Pavao II. Utemeljio je Svjetski dan bolesnika. Ovom prigodom u kliničkom bolničkom centru Split na Firulama misu je predslavio nadbiskup monsignor Marin Barišić. U svojoj homiliji obratio se svima onima koji se nalaze u bolnici. Uvijek je bolnica bila jedno svratište milosrdnog Samarijanca koji je na svoj način doveo potrebitog na mjesta gdje će se o njemu neko brinuti. Evo, vi ste ona produžena ruka Kristova, produžena ruka crkve prema braći i sestrama koji se nalaze evo, zarobljeni, bilo da su bolesti tjelesne, bilo da su bolesti duševne. I ovo vrijeme koronavirusa vas je još više na svoj način vrednovalo u očima svih nas. Zdravlje je ono što čovjek ne može kupiti nikakvim novcem. Osobito smo se u to uvjerili u vremenu pandemije, kada su neki od nas svoju nadu polagali u Boga, ali i liječnike. Bolnica na splitskim Firulama, bolesnicima, ali i medicinskom osoblju je drugi dom. Njezini zaposlenici trude se kako bi svi oni koji se tu nalaze bolničke dane što lakše proživjeli. Jutro sam bio, obišao sam sve bolesnike i toliko je pohvala za osoblje da zaista moram reći da sam ponosan da služim zajedno sa svim ostalim našim djelatnicima u našem KBC u Splitu u ovom velikom timu, a našim bolesnicima u ono vrijeme dok su u bolnici. To je zaista i pravi dom. Nadam se svima što kraći i što privremeno je moguće kraći, ali evo u tom trenutku bolnica je svima nama dom, pa tako se moramo i ponašati. To je posao, to je naš poziv, koje god ovaj poziv izabrao, on je imao jednu želju, znači od svoje srednje škole kad je krenuo na fakultet, srednje škole kad je upisao srednju medicinsku, njemu je bio poziv i želja da pomaže drugima. Ja sam tako i tako je bilo kod mene, ja sam prvo bila u srednjoj medicinskoj kao sestra i to mi je bio motiv da pomažem. Evo. Ta radost kad si nekome nešto pomogao i kad ti je on zahvalan nakon toga, to je mene ispunjavalo i pokretalo u životu da činim dobro. Važna je ovdje uloga i bolničkog kapelana. Tu službu don Šimun Doljanin obnaša godinu i pol dana. Krist je umro i uskrsnuo. Onda, i ono pati, jedna je tu rekla bolesnica, sve je moj sinko u tri dana, petak, subota i nedjelja. Muka, smrt i uskrsnuće. Sve u tri dana. Svjetski dan bolesnika obilježava se 11. veljače na dan kada se u crkvi slavi Majka Božja Lurdska. Neka ona, zdravlje bolesnih, bude utjeha bolesnicima i pomoćnica onima koji se brinu o našem zdravlju. Stepinčevo je i ove godine svečano proslavljeno diljem Lijepe naše, a posebno svečano bilo je u samostanu Svetoga Frane na obali i splitskom Trsteniku. Već nekoliko godina za redom vjernici grada Splita na blagdan Stepinčeva u crkvi Svetog Frane na obali imaju priliku častiti relikvije blaženog kardinala Stepinca. Njegovim štovateljima koji žive i dolaze u Split to puno znači jer na taj su način bliže onomu koji je svojim životom posvjedočio ljubav prema Hrvatskoj. Vidjeli smo da najjednostavnije nekako ljudi se približavaju i dolaze upravo na takve pobožnosti kao što su pobožnosti blaženoj djevici Mariji, a na poseban način svecima i evo blaženicima. Njega na poseban način svakako stavljamo pred nas kao jedan izazov koji na prijelazu od blaženika prema svetome i kada relikvije dođu blizu naroda i blizu ljudi, oni vole biti blizu, vole se moliti i zajedno, a pogotovo dolaziti kao što je bio običaj ovih dana u trodnevnici, da u tišini dođu neko doba dana u crkvu pred relikvije, iznesu svoje molitve i naravno nekako pokušavaju promišljati svoje teškoće, svoje trpljenje,
u odnosu na našega kardinala. Relikvije iz riznice Zagrebačke katedrale na našu obalu dolaze svake godine u trodnevnoj pripravi za ovaj veliki blagdan. U slavlje misa i prigodu za svete sakramente vjernici su imali priliku sudjelovati i u obredu blaženikova preminuća. Ura preminuća u 14 sati, dakle 15 minuta prije blaženikove smrti, imali smo jedan molitveno-meditativni program gdje su bile pune klupe vjernika, časni sestara je bilo i svega. Lijepo smo napravili jedan, možemo reći, jedan paket tih lijepih riječi i, kako bi rekao, izvoda iz knjige o kardinalu upravo u zadnjim trenucima njegova života i smrti. Izmolili smo krunicu kao što je on molio, upalili smo svijeću kao što je on držao na samom trenutku smrti i doista ljudi kada su izlazili vidio se da ih je nešto duhovno donijelo i odvelo zadovoljne i obogaćene. Središnje misno slavlje na sam blagdan predstavio je dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, don Mladen Parlov. U homiliji je istaknuo kako su tajna Stepinčeve neslomljivosti i njegovo uporište bili u njegovoj vjeri i geslu: u tebe se, Gospodine, uzdam. Osudili ga, kažu mu, hajde napusti Hrvatsku, seli u Rim. Ne, ostaje za svojim narodom. Sudit ćemo te. Moja savjest mirna, sudi, osudili ga. 16 godina strogog zatvora i prisilnog rada i kad su ga otrovali, poslali ga u Krašić da umre. Boga je poživio neplanirano dugo prema njihovim planovima, njegovih trovača i ubojica. Ali Stepinac je sve mirno prihvaćao, kao vjernik znajući da Bog tajanstvenim putovima ima svoje planove i da i oni koji sudjeluju u zlu kao suradnici Sotone opet služe Božjim planovima. On je znao da je Božja zadnja. Stepinčev cilj bio je vršiti Božju volju, istaknuo je don Mladen. Svoje srce svakodnevno je hranio riječju Božjom, koja je uvijek donosila plod. Redovita molitva i slavlje svete mise bili su izvori iz kojih je crpio snagu za svoje djelovanje. Stepinac je u povijesnom trenutku kojim se je našao i rekao jedan put, bio bih ništarija kad ne bi osjetio bilo svog hrvatskog naroda. On je srcem prihvatio mladu državu koja je nastajala, kao što je osuđivao, što je trebalo suditi. Jednom je rekao, i to je pisalo u njegovu grobu u Zagrebačkoj katedrali, ljubiti pravdu, mrzi nepravdu, moje je načelo, a u ljubav prema hrvatskom narodu ne dam se ni od koga natkriliti. Veoma nam je stalo da onaj koji je za svoj narod dao život bude što prije kanoniziran, no kako je don Mladen rekao, našeg blaženika važno je i svakodnevno nasljedovati. Župa Svetog Ivana Krstitelja na splitskom Trsteniku pravo je malo svetište. Vjernici se ovdje, osim svom nebeskom zaštitniku, utječu i Gospi Lurdskoj, ali i najsvjetlijem liku Crkve Božje u Hrvata, blaženom kardinalu Stepincu. Za mene Stepinac, on je baš primjer osobe koja je nepodijeljena srca nasljedovala Krista. I primijetim kod ljudi koji se njemu mole vamo da i oni osjete taj mir, baš osjete i osjete tu povezanost i da ih on zagovara na nebu. Svake se godine molitvom krunice, misom i svetim sakramentima pripremaju za proslavu Stepinčeva. Što Stepinac poručuje majkama, očevima i obiteljima, u središtu je promišljanja ovogodišnje proslave. Kaže Stepinac, citiran: očevi, pazite da ostavite sinu baštinu vjeru. Što mu koriste milijuni ako izgubi vjeru? Naprotiv, ako mu ništa drugo ne ostavite nego samo vjeru, bit će sretan. Vjera nas uči istini o Bogu i našem odnosu s njime. Evo, draga braćo i sestre, ono što smo rekli, vjera, ali vjera kao put istine, put istinskog odnosa s Bogom. Stepinac naglašava da je to ono što smo dužni i odgovorni. I naglašava očevima, kaže, očevi, pazite da ostavite sinovima to. Stepinac poručuje da se vjera katolika mora očitovati u svim područjima života. Ne možemo biti katolici u crkvi, a na ulici živjeti po instinktu osobnog raspoloženja. Samo Bog i istinski odnos s Bogom može čovjeka ispuniti. Kaže Stepinac, ne može biti siromašan onaj koji nosi Boga u duši.
ili nema važnije zadaće u životu pojedinca nego vlastiti duhovna izgradnja. E upravo to blago, ta veza s Bogom kao istinsko jedino blago i življenje te veze daje odgovor na pitanja društva i vremena koje nameće svoje kriterije. Župa Svetog Ivana Krstitelja na Trsteniku živi punim plućima. Života ima, pravo bogatstvo jesu vjernici koji su svoje talente stavili u službu ove zajednice. Župa je stara 30 godina. Tu ima od misa, molitvenih zajednica, klanjanja, zborova, ministranata, glumačka grupa, izdajemo župski list, molitve, krunice, trodnevnice, devetnice. Posebno zadnje vrijeme grupa mladića aktivirala se u molitvi za domovinu srijedom predvode sve molitve, tako da je meni to velika pomoć. Tu su svi vjeronauci, tu je desna ruka i časna sestra koja je tu je pastoralno vijeće koje nije vijeće koje diže ruke, nego daje sugestije. Zato Bogu sam zahvalan na tome. Župa čuva i blaženikove relikvije. Članovi zajednice, blaženi Alojzije Stepinac, svakodnevno mu se svojim molitvama utječu, te po njegovu primjeru nastoji živjeti svoju vjeru. A kako je župnik rekao, na ponos župe su i mladi koji se mole za domovinu. Pa to je bila inicijativa nas parova, momaka župljana, jednostavno imali smo potrebu, želju da sakupimo nas par ovako mladića i da potaknemo malo mladića nakon koji su se krizmali da još budu aktivni u vjerskom životu, tako da smo se organizirali sa župnikom sridom, molimo prije mise, sat vremena prije mise Gospinu krunicu, te zatim molimo krunicu Svetama Josipu, molimo za domovinu i neka prigodna razmatranja koje piše osobno i Papa Franjo o životu Svetoga Josipa. A naša se domovina tako sigurno nalazi u nebeskom zagrljaju Svetog Josipa i blaženog kardinala Stepinca. U Splitu se već neko vrijeme odvija program cjeloživotnog učenja Kršćanska geštalt pedagogija. Program cjeloživotnog učenja Kršćanska geštalt pedagogija je program koji organizira Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu u suradnji s Teološkim fakultetom Sveučilišta u Ljubljani. Austrija isto kao u Hrvatskoj ima religijski pouk u školi. I kad je već u 60-70 godina prošlog stoljeća austrijski profesor u Grazu i profesor isto vjeronauka u školi vidio da ne može više raditi s ovo djecu kao prije. Da ideš pa imaš nastavu i završena priča. Ne ide više tako. I počeo tražiti kako možeš danas raditi. I našao je geštalt terapiju, geštalt psihologiju i druge sodobne ili moderne pristupe. I počeo kombinirati i ostvario, sad je to zaštiteno sa europskim patentom, kršćansku geštalt pedagogiju koja radi sa momentima geštalt terapije, geštalt filozofije, psihologije, a ostaje katolička nastava koja se brini da radimo sa konkretnim čovjekom, konkretnim situaciji, idemo napred i otvaramo prostor od iskustva koga imamo, traženje otvorenog iskustva sa Bogom i sa ljudima oko sebe. Jedan od principa geštalt pedagogije je da počnem tu i sada. Znači da najprije prihvatim svoju situaciju, svoj život, svoju životnu priču, ono do sada, da mogu pogledati u budućnost. Drugi je princip, manje je više. Znači da ja ne tražim previše, nego da prihvatim ono što mogu, što znam i od toga i polazim. I da sam najprije zadovoljan. Ne da ne treba ništa mijenjati u životu, nego da sam ja zadovoljan sa svojom situacijom, da mi je to ono što mi život pruža i daje. I time mogu ja onda kreirati i budućnost, prihvatiti sadašnji život i pogledati u budućnost sa talentima, sa sposobnostima kojima imam. Znači, geštalt
radi na onom resursima koje imam i ne zabrinjava na onome što nemam. Riječ je o programu kršćanske duhovne baštine. Provode ga dva fakulteta, a sa Splitskog fakulteta voditeljica je profesorica Jadranka Garmaz, uz Đinu Šparada i Ivicu Jurića. To je jedan program cjeloživotnog učenja, prvi na našem fakultetu, Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu, prije 4 godine ili 5 godina već uveden, zajedno sa fakultetom teologije u Katoličke teologije u Ljubljani. Radi se o jednom od mnogih programa koje je isto Katolički bogoslovni fakultet u Splitu uveo kao vrstu programa koji podržavaju i pomažu kompetencijama cjeloživotnog učenja naših vjeroučitelja, naših mladih majki, mladih obitelji, dakle ljudi koji su u poslu kojima je potrebna jedna najprije duhovna podrška, duhovna kompetencija, a onda i sve one druge osobne, personalne i socijalne kompetencije. U programu se i pleše, i moli, i crta, i pjeva, imamo krasan rad u grupi, dakle uči se individualno i osobno susresti se najprije s biblijskim tekstom i na njemu raditi, vidjeti koja je to emocija koja je tamo bila prisutna kod apostola kad su Isusa izgubili pa su ga našli i ostale druge teme koje mi možemo naći u svom vlastitom životu i koje nam mogu zaista pomoći da iscijelimo vlastiti život i da imamo jednu snagu, evanđeosku snagu u sebi. To je program koji dakle vodi fakultet, radi se o 3 stupnja, prvi stupanj vodi fakultet, drugi vodi udruga, dakle i naravno taj treći dio nekako zajedno oba fakulteta vode. Dakle, evo, jedan važan program, dobio se 32 ECTS boda, dakle, radimo kroz 2 godine, 10 vikenda, jedan intenzivan osoban rad. Provedbu programa uz 2 spomenuta fakulteta provodi Udruga integrativne geštalt pedagogije, prva takva u Hrvatskoj. Udruga osnovana 2019. godine, kada smo zapravo mi prva generacija završili ja graduaciju, upoznali se uopće sa integrativnom geštalt pedagogijom. I kad smo upoznali Stanka i Janeza i otkrili da tu još postoji nove razine obrazovanja i B graduacija i C graduacija i to je toliko postalo dio našeg života, dio našeg osobnog i profesionalnog identiteta, tako da smo rado Ružica Đolnić i ja smo se bacili na osnivanje udruge kako bi se mogla nastaviti B graduacija koji nositelj isključivo upravo Udruga integrativne geštalt pedagogije i to je zapravo prva udruga u Hrvatskoj. I onda smo lagano počeli s djelovanjem 2019. prijavili prvi projekt preko Ministarstva vanjskih i europskih poslova i dobili prvi projekt koji trenutno provodimo, koji se zove Preobražena i usmjeren je prema jačanju žena u Bosni i Hercegovini. Trenutno ga provodimo sa 35 žena i bez obzira na vjersku nacionalnu osnovu. I od srpnja ove godine započinjemo i sa geštalt edukacijama u Bosni i Hercegovini gdje će sudjelovati znači, naši treneri Stanko i Janez s kojima ste već razgovarali. Tako da cilj udruge je širenje ove prakse integrativne geštalt pedagogije, razvijanje novih inovativnih metoda u odgoju, obrazovanju i osobnom radu, savjetodavni rad, pastoralni rad. Dakle, jedna suradnja koju možemo imati sa raznim udrugama, znanstvenim, obrazovnim institucijama. Član može postati zapravo svatko na različiti način. Oni redovni članovi su svi geštalt pedagozi, dakle svi koji su završili A graduaciju. Također imamo podupiruće članstvo za sve one struke kao što su socijalni radnici, defektolozi, doktori. I oni ako steknu 100 sati iskustvenog rada u geštaltu također mogu biti članovi udruge. I svi se mogu evo javiti nama preko Instagrama, Facebooka, kako je to sad već moderno, ili preko naše službene email adrese dgp.hr1@gmail.com. Tako da tu možemo poslati sve informacije vezano i za A graduaciju koja ide preko našeg Katoličkog bogoslovnog fakulteta i za sami nastavak i B graduacije. Ovo je prvi takav program u Hrvatskoj. Riječ je o cjeloživotnom učenju za koji se dobije međunarodni certifikat. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve u radosnoj vijesti. Do sljedećega puta u isto vrijeme, lijep pozdrav!